say somebody preko tvari koje volim, a društvo mog sve što pitam i što slušam sve ih smetno. Svaki izlazak na scenu je predstava. Jednom davno je rekla Josipa Lisac, glazbena kraljica kojoj ne treba kruna jer ima sebe. Oduvijek posebno po svom talentu, tvrdoglavo je i uspješno cijelog života inzistirala biti drukčija, plijeneći pritom svojim pjevanjem i provocirajući izgledom. Ako se vratim samo možda 20 godina unatrag, ja sam isto bila vrlo, vrlo atraktivno obučena. Ali ni izdaleka nije bio odaziv ovakav, kao što je recimo to danas kada se ja atraktivno obučem i pojavim na jednom od koncerata. Ja ne bi bila ovo da ja sam doma, da se sama za sebe pjevam i sama za sebe se oblačim i gledam se u zrcalo i sada uživam u samoj sebi. Kako sam se ja mijenjala, kako sam ja učila, tako je i publika sa mnom također učila. Sutra ću opet znati sve što treba, bit ću slat, bit ću nježna. A sutra ću opet, ja u stvari idem i na masaže, idem i na meditacije, bit ću opet snažna, bit ću opet, ja u sebe, oni bit ću. Pjevanje Josipe Lisac dio je scene, ali njezine haljine nikad nisu jače od njih same. Nisu to modne provokacije, već Josipina osobnost koja se pokazuje na taj način. Kreirajući sebe, uvijek iznenađuje. Od svojih nastupa radi mala, ali upečatljiva uprizorenja o kojima tjednima kasnije kruže priče po gradu. Ona je navikla na čuđenje publike, koji put čak imala građanske podsmijehe, ali to je nikad nije omelo u realizaciji osebujnih i maštovitih ideja. Josipa je jednostavno hrabra žena koja nikad ne želi iznevjeriti prije svega samu sebe. Ja u sebe bolje tiču, opet sebe, bit ću tvoje, bit će moje, samo pusti da me prođe. Danas sam mora, ne znam šta hoću, danas sam mora, želim sam oči. Važno je zapravo ta reakcija, zapravo oni prihvaćaju i da na neki način tada doživljavam da zapravo oni to počinju i tražiti. Znači da zapravo ja sam došla u fazu koja meni predstavlja, kako bi se to reklo sada sve, jednu, već i zadaću jednu, da sada ja samu sebe moram staviti u tu poziciju izazova, odgovornosti, ali pronaći zapravo taj svoj izraz, pronaći, pokazati zapravo tko jeste, pokazati svoj identitet u punom ono, u punoj svojoj snazi, to zapravo znači pronaći svoj put kako da pokažete to što vi jeste. Ja sam se mnogo puta uhvatila, da sam se zamišljala ovako u slikama, kako bi ja sad jao, sad ću ja izaći van, kako ću zvučati sad na pjesmi, joj, onda si ja to zamislim, pa kako ću ja izgledati, pa ja sad sebe zamislim, joj, nije dobro. Pa si zamislite drugu sliku. I tako se niže nekoliko slika. Nismo mi bez cilja, ne plaši nas put svih dubina. Njezine su haljine nalik na kazališne kostime, a frizure i instalacije na glavi na skulpture. To je možda i stoga što je njezin glazbeni svijet povezan s pozornicom od njezine 10. godine. Baletne haljine s puno tila, žice u kosi, mnogo perija, ribarske mreže, futuristički srebrni kostimi. Svaki dio njezine odjeće je doživljaj za sebe. Moja boja je bijela i crna. I ne oblačim se specijalno trendovski. Za mene je moda ono što mi netko želi predstaviti, želi mi uputiti, želi mi naučiti, promovirati. Nešto novo, nešto što ja ne znam, nešto što nisam vidjela. A drugi će reći, ne, to nije moda, moda je ono što se nosi, moda je ono što je moderno, sada je to moderno. Mogu biti ispred ili iza, a ja ću reći, ja ću biti izvan mode. Nema puno privatnosti, zapravo sve je to javno. Zapravo,
cijeli život je posvećen glazbi, cijeli život je posvećen sceni, tako da zapravo nema vremena za preveliku privatnost. Ja sam Josipa Lisac na sceni, na pločama, u dućanu, se neću razgovarati. Izgledu Josipe Lisac vrijeme nije ništa oduzelo, već ga je samo obogatilo. Ona nije samo pjevačica božanskog glasa, nego svestrana umjetnica koja voli efekte i pušta svoju maštu na slobodu igrajući se svekolikim idejama i oduzimajući svijetu u kojem živimo težinu. Josipa se itekako može igrati jer zato ima znanja, vještine i dakako talenta. Ona je osoba koja je svoj unutrašnji svijet uspjela odlično uskladiti s vanjskim manifestacijama s poslom kojim se bavi. Prepoznatljiva u svom mijenjanju, nikada dosadna i banalna. Svaka čast. Ova profesija to obilato iziskuje od nas da budemo konstantno nepredvidivi, odnosno sad govorim u svoje ime, konstantno nepredvidiv, inventivan, originalan, nov, konstantno moram biti, da budu zaneseni, da budu začuđeni, a za to mi je potrebna stvarno dječja mašta. Zašto ne? Zašto ne? Pravo, šta je stvarno? A šta su snovi? To neka razmišljaju oni koji su možda jači i slučni. Ja već znam da nema nijakve razlike.